Uzdenica uz organizatora Hrvatsku maticu iseljenika pod visokim pokroviteljstvom predsjednice Republike Hrvatske gospođe Kolinde Grabar-Kitarović, pod pokroviteljstvom predsjednika Hrvatskog sabora gospodina Gordana Jandrokovića i Središnjeg državnog ureda za Hrvate izvan Republike Hrvatske. Organizatori sa zahvalnošću ističu i sponzore današnje večeri hrvatskih povratnika. Hvala lijepo što je večeras i danas s nama. Izaslanika predsjednika Hrvatskog sabora, gospodina Antu Babića. Potom tu su s nama i zastupnici u Hrvatskom saboru, gospodin dr. Miro Kovač. Gospodin general Željko Glasnović. Gospodin Petar Škorić. Nešto će nam se kasnije pridružiti profesor dr. Bože Ljubić i gospodin Željko Raguž, a s nama... Već je stigao, nisam vas vidio, ispričavam se. Ministra vanjskih i europskih poslova također pozdravljamo gospodina Gordana Grlića Radmana. Ravnatelja sigurnosno-obavještene agencije gospodina Daniela Markića. Pozdravljamo i državnog tajnika Središnjeg državnog ureda za Hrvate izvan Republike Hrvatske gospodina Zvonka Milasa. Predsjednika Upravnog vijeća Hrvatske matice iseljenika gospodina Milana Kovača. Ravnatelja Hrvatske matice iseljenika gospodina profesora Miju Marića. I predsjednika Udruge Hrvatske uzdanice gospodina doktora Ivana Radića. Hvala vam ovaj prekrasnoj večer. Na samom početku himna Republike Hrvatske, pa vas molim da se ustanete, pjevat će ju Ivan Mihovec Miki.
sa za minutu šutnje za sve poginule hrvatske branitelje. Neka im je laka hrvatska zemlja i slava im. Dobra večer, dame i gospodo. Dobrodošli na večernji povrat i povratnika koji organizira udruga Hrvatska uzdanica uz organizatora Hrvatsku maticu iseljenika, a pod visokim pokroviteljstvom predsjednice Republike Hrvatske Kolinda Grabar-Kitarović. Pod pokroviteljstvom predsjednika Hrvatskog sabora gospodina Gordana Jandrokovića i Središnjeg državnog ureda za Hrvate izvan Republike Hrvatske. Zapravo ja sam vas umjesto odjelja htio pozdraviti po ovom istom redoslijedu koji bi on učinio, pa evo ja ću samo reći da sam ja to trebao učiniti, pa neću ponavljati, a ako mi dozvolite još ću pozdraviti svog ravnatelja profesora doktora Marija Zovaka, dakle ravnatelja KBC-a Sestre Milosrdnice, mi radimo u istoj bolnici, pa moram ga pozdraviti. Zajedno sa našim suradnicima jedno istraživanje i došli smo do interesantnih rezultata. Zapravo mi u to doba, u vrijeme drugog svjetskog rata, djelatnici kliničke bolnice Sestre Milosrdnice su jedina bolnica u Europi koja je spašavala Židove. Naravno, ta informacija još kod nas nije dovoljno zaživjela. Kad napišemo publikaciju, mislim da će stvari biti puno bolje. Nije razlog ovo što ja govorim da se time hvalimo, nego mislim da je to od šireg društvenog značaja, jer smo mi kao narod odloglašeni, a zapravo smo jedan miroljubiv, čestit, požrtvovan narod koji se žrtvuje za bližnje. Znam da ovih dana ovdje u Zagrebu se održava i u organizaciji gospodina Josipa Hrgetića iz Venezuele G2 konferencija gdje su vođeni vrijedni razgovori o hrvatskim zajednicama diljem svijeta, gdje se radi o povratku pojedinaca, studenata, gospodarskim mogućnostima, Dragi prijatelji, neću nikoga izdvajati posebno večeras, niti dužnostnike za koje znam da znaju da ih poštujem. Želim izdvojiti svakoga od vas posebno. Svakog povratnika i povratnicu, jer vi ste moji heroji. I večeras vas posebno pozdravljam. Mislim da ne trebam večeras dugo govoriti, jer moj program je poznat. Još od predizborne kampanje 2014. godine, da su iseljenici bogatstvo Hrvatske. Da moramo povezati iseljenu i domovinsku Hrvatsku. Da smo mi Hrvati u Hrvatskoj, Hrvati u Bosni i Hercegovini, koja je druga domovina hrvatskog naroda, jedan narod, jedna duša. A isto tako i cijela jedna Hrvatska koja živi izvan granica svoje domovine. Ono što želim istaknuti večeras, vama, povratnicima koji ste ostali, koji živite ovdje, ma svaka vam čast. Hvala vam na tome. Znam da vam puno puta dođe da pitate, pa što je, brate, ovo meni trebalo. Jer, nažalost, Hrvatska je još uvijek opterećena mentalitetom iz nekih prošlih vremena. I ono što uvijek kažem, kad velim da bih htjela da se naši iseljenici vrate u Hrvatsku, nisu vaši novci, pa čak niti to demografsko tijelo, iako nam je potrebna demografska obnova. Ono što nama treba je vaše iskustvo, vaše znanje iz drugih država koje su nadišle taj mentalitet korupcije, nepotizma i svega ostaloga i gdje svi zajedno stvaramo jedan bolji život za sve naše građane i državljane. Hvala vam na strpljenju. Vjerujte da i meni ponekad dođe da izgovorim ono što sam rekla, što je ovo meni trebalo.
Ali, drage moje prijateljice i prijatelji, Hrvatska prije svega, hrvatski narod, moje srce i vaše srce pripada Hrvatskoj. Ja znam da ste se susreli s toliko mnogo prepreka, da ste vjerojatno imali trenutaka u životu kad ste rekli, ma vratit ću se nazad, ali ste ipak odustali jer volite ovu našu zemlju više od svega. I to je ono što nam je potrebno. I da ne dužim više, jer znam da je uvijek biti nezgodno osoba koja stoji između govora i večere, pogotovo ako niste jeli kao što ja danas još nisam uspjela, želim vam svima reći duboko, duboko hvala iz dubine mojega srca. Želim vas pozvati da se više angažirate. Nemojte biti pasivni. Recite nam što ne valja u Hrvatskoj, što moramo popraviti i kako to možemo popraviti. Recite to meni, recite to gospodinu Babiću, recite to našem uredu za Hrvate izvan domovine, recite našem ministru Gordanu Grliću Radmanu, svim našim saborskim zastupnicima, svi koji trebaju vas zastupati. A ja sa svoje strane nastavit ću se boriti za što čvršće veze između Hrvatske, odnosno domovinske i iseljene Hrvatske. Ja ne volim to zvati dijaspora, to je tako ružna riječ. To je iseljena Hrvatska, naši iseljenici, za koje ja očekujem da će kao i vi večeras biti povratnici. Zato još jednom čestitam vam na domoljublju, na strpljenju, na svemu što ste uložili u ovu našu prekrasnu državu, za koju ja vjerujem ono što sam rekla još pred 5 godina i puno prije toga, ako se malo potrudimo, može doista biti jedna od najboljih država za život u svijetu. Ja znam da vi to znate, prošavši život u drugim državama. I molim vas da meni, da svima nama, koji želimo vratiti tu Hrvatsku u Hrvatsku, koji želimo da Hrvatska bude uspravna, odlučna, koji želimo da se o Hrvatskoj ne govori kao maloj državi, nego kao o državi koja nije geografski velika, ali ima ogromno srce. Vas molim i tražim pomoć upravo u tome, vašim savjetom, vašim domoljubljem i onime što možemo svi zajedno konkretno učiniti za našu Hrvatsku. Hvala vam lijepa što ste večeras ovdje. Nadam se da ćemo se viđati u sve većem i većem broju, da će biti sve više i više povratnika. Znam da mnogi od vas imaju priče koje nisu lijepe za čuti, ali ja vas molim da pričate ipak ono pozitivno. Ono optimistično, da iz hrvatskog društva, iz hrvatskog bića maknemo taj pesimizam. Ljudi moji, postali smo nezavisna država. Obranili smo se. Oslobodili smo državu. Ujedinili smo sve hrvatske krajeve. Sad se moramo boriti za Hrvate u Bosni i Hercegovini da doista budu jednakopravni. I sad je naša zadaća da svi mi zajedno našu dragu Hrvatsku povedemo u budućnost prosperiteta. Svima želim puno, puno uspjeha, svako osobno dobro i nek nam živi vječno naša draga, voljena, prekrasna, najljepša i najdraža Hrvatska. Hvala vam. Hvala predsjednici, ako vam je već zaželjela dobar tek, nadam se da nećete zamjeriti jer ću vam malo zaplesati prije same večere. A ono što ste rekli što je meni ovo trebalo, to je puno puta sinoć govoreno na Maksimi, tako da... Da, sve ono koji smo prije tamo, ja ne znam što mi pričam, sam se naravno.
A sada bih pozvao Hrvatsko kulturno umjetničko društvo Prigodnici iz Markuševca da nam izvedu dva plesa, poslušajte Vilo, sada se bira, pjesmi Plesovi, Mirlovi Zagore, umjetnički voditelj je inače Ivan Mihovec Miki, a voditelj je tamburaša Tomislav Mihovec, pa izvolite. Cijenimo njihov rad i ponosni smo što su nas i drugu godinu odabrali kao partnere. Naša humanitarna udruga pomaže osobama koje dolaze na liječenje u Zagreb iz svih krajeva Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Pružamo im smještaj, prijevoz, prehranu, svu administrativnu podršku, pomoć djeci pri nastavku školovanja kao i pomoć pri nastavku liječenja u inozemstvu. U ovih nepunih 8 godina koliko djelujemo smo pomogli više od 7.500 osoba iz cijele Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Za vaš... Samo za orijentaciju, samo u ovoj godini, u ovih 10 punih mjeseci smo pomogli 1900 osoba. To vam dovoljno govori koliki je opseg našega rada, kolika je potreba uopće, a ova brojka od 1900 osoba je brojka osoba koje smo pomogli, a više osoba smo morali nažalost odbiti jer naši kapaciteti nisu dostatni da bi primili sve one koji su u potrebi. Sredan sam koji sam ovdje večera zajedno sam. Jedan kao jedan od povratnika, ja sam nekako sam. Zato vas lijepo molim. Kao i prošle godine, odite, malo ćemo zapresati, evo. Ja ću s vam parafrazirati jednu svoju pjesmu. Ja sam na vas ponosan, pa ćemo za početak. Nemojte da sam vam malo plesan, pa ćemo početak.
Ajmo malo svi na podijum.
sjede. Nismo sve nije moći sjede kao narod, kao zajedno uvijek se zvuči. Uvijek zato!